Hvala vam svima što ste došli danas na presicu samostalne demokratske srpske stranke. Neposredan povod ovoj presici je jučerašnji incident na aktualnom satu gdje je stranka i članovi stranke su nazivani teroristima. Nije to prvi put, nažalost, i u javnosti se provlači taj narativ da stranka ima četnički predznak, da smo koljači, srbonacisti, da kao takvi nismo poželjni u nekim mjestima ili dijelovima Hrvatske. To je opasan govor mržnje koji može isprovocirati nečiju neželjenu reakciju sa neželjenim posljedicama. Podsjećam da se radi, dakle, o političkoj stranci, dakle, naša stranka je registrirana u registru političkih stranaka još od 95. Podsjetio bih i na to da na prošlim izborima i u kampanji, zadnjoj kampanji za predsjedničke izbore smo imali neke kandidate, odnosno kandidata koji je imao za agendu da se zabrani rad SDSS-u. Niti jednoj stranci političkoj do sad od samostalnosti Republike Hrvatske nije zabranjen rad. Dakle, niti jednoj stranci. Ono što bi još želio reći, napomenuti da naša stranka na komemoracijama u organizaciji Srpske zajednice uvijek, napominjem uvijek, ističe stradanja svih žrtava, hrvatskih i srpskih žrtava, i osuđuje sve zločine. Radi se o stranci koja je dala neke povijesne doprinose, a jedan od tih je mirna reintegracija. O tome će reći nešto moje kolege.